Bio je to izvještaj o stanju na cestama, a sada vijesti iz kulture. Nakon tromjesečnog iščekivanja, splitska kazališna publika je konačno došla na svoje. Naime, sinoć je u zgradi Hrvatskog narodnog kazališta napokon izveden Idiot od Dostojevskog. Izvođenje Idiota burno je pozdravilo splitsko gledalište, pa u svezi s tim razgovaramo s jednim od sudionika izvedbe. Molim izvještaj. Izvedba je bila brza. Idiot, pravi idiot, kažem vam. Čin je počeo bacati petarde, izveli smo ga i priveli u stanicu. E, hvala. Tako je izveden Idiot. Ali još jedan događaj plijenio je pažnju naših sugrađana, vjernih pratilaca baletnih zbivanja. Ovaj put radilo se o predstavi Žizel. Molim. Reci o kojoj se predstavi radilo? Bila je to predstava Labuđe jezero. Žizel. Molim. Nastavi. Dobro, hvala. Elegancija pokreta izvođača i pokreta otpora sjedinjeni uz milozvučnu pratnju redarstvenika ostavila je publiku ushićenom i zato pogledajmo samo jedan insert iz predstave Labuđe jezero. Žizel. Molim. Pokažimo. Jedva sam čekala. Prihvati me. Osjećam se kao štruca kruha. Joj, moj meniskus.